Evo nas s kapetanom Bornom Barišićem na početku priprema za novu sezonu uoči odlaska u Veliku na prvi dio pripremnog razdoblja. Borna, ambicije uvijek velike, uvijek vezane uz plasman pri samom vrhu prvenstvene ljestvice, tako i ovaj puta. Pa naravno, sigurno da nam je vrlo bitno da se dobro pripremimo kroz ove pripreme, da se spremimo i da probamo napast to drugo mjesto. Sigurno nam je to cilj, pošto više nismo ni u kupu. Europu smo isto ispali odavno, tako da sigurno da nam je to glavni cilj ove sezone. Nakon Velike ići ćete ponovno u Španjolsku, u Marbelju. To će biti prigoda i za kvalitetan rad u vrhunskim uvjetima, ali i za jake kontrolne utakmice. Je, bili smo i prošle godine u Marbelji, stvarno nam se svidjela svima, predivni su uvjeti od terena do hotela do vremena, a i najbitnije ono da su nam jake utakmice, popis ste svi vidjeli, stvarno su utakmice na nivou, to su ekipe iz Europe koje su u svojim prvenstvima pri vrhu, tako da je to sigurno će biti dobar pokazatelj i test kako ćemo mi ući, no kako god da to odigrali, opet je naša sezona, to jest naša liga i nešto sasvim drugo, tako da mislim da ćemo se dobro spremiti tamo i spremno dočekati Dinamo ovdje.